Braćo i sestre, riječ Božja na poseban način donosi nam večeras izvještaj Kristove riječi, gdje Gospodin moli Oca Nebeskog, svoga Oca i našega, da njegovi učenici u ono vrijeme, tako kroz čitavu povijest, budu jedno. A to znači da njegovi učenici budu na sliku presvetog trojstva u zajedništvu s Bogom, u zajedništvu jedni s drugima. Jer upravo čovjek, stvorenje, ograničeno, stvoreno iz ljubavi Božje, stvoreno je na sliku Božju. A to znači da je sam čovjek potrebit zajedništva, jer je u Bogu zajedništvo. I čovjek ne može bez čovjeka, jer nam to nije u naravi. Bog nas je tako zamislio na svoju sliku. Zajedništvo u braku, zajedništvo u obitelji, prijateljstvo. I upravo vidimo, braćo i sestre, kolika je snaga zajedništva. Kroz Pavlove riječi, kroz prvu crkvu, koja iščekuje Duha Svetoga, koja je poslušna Sinu Božjem, koji kaže: ostanite u gradu, dok se ne obučete u silu odozgo, ostanite. I oni, braćo i sestre, ostaju zajedno. Blažena Djevica Marija, apostoli, učenici, pobožne žene. Oni slušaju njegovu riječ o zajedništvu, o iščekivanju, o dijeljenju, o jednodušnosti, o zajedničkoj molitvi. I znamo, braćo i sestre, što će se dogoditi kroz to zajedništvo. Sići će sila i snaga Duha Svetoga, preobrazit će se njihovi životi i oni će dobiti snagu koja nije od ovog svijeta. Vidimo, braćo i sestre, i možemo jedino i samo tako razumjeti zašto je to tako Bogu bitno. Jer snaga i zajedništvo ljudskih srdaca, sjedinjenih s Bogom, nama je toliko potrebna danas kao što je bila potrebna u ono vrijeme. Kad Krist Gospodin sam šalje svoje apostole, ne šalje i po jednog, nego kaže po dvojica. Gdje su god dvojica u moje ime, ja sam s vama. I vidimo, braćo i sestre, kako Pavao i sam isto tako upozorava nadglednike da čuvaju zajedništvo. Jer unutar zajednice Bog djeluje na poseban način. Krist Gospodin dolazi da čitav svijet zagrli i privuče u zajedništvo s Bogom. On boravi sa svojim apostolima i od njih stvara prvu zajednicu. Crkva se sastoji od manjih grupa na početku, koje apostoli obilaze, upućuju, podižu, predaju im znanje, predaju im iskustvo, s njima borave i oni rastu. Oni, braće i sestre, u zajedništvu ozdravljaju. I kršćanstvo će se uspjeti proširiti na sve 4 strane svijeta upravo zbog zajedništva s Bogom pojedinaca i grupa. Uvijek gdje god crkva započinje svoje djelo, okuplja ljude u grupu, u zajednicu. Zajednica koja ljubi, koja slavi, koja moli, koja služi. I postaje dio tijela Kristova pod nebom. Braćo i sestre, to je naše okruženje, naše prirodno okruženje. To Bog hoće za nas. Hoće da imamo zdrave i dobre obitelji, brakove, dobro i zdravo prijateljstvo. Jer možemo primijetiti danas da je upravo to najugroženije. Najugroženije je zajedništvo. Gdje god
se ljudi okupljaju oko dobrih stvari, vrlo lako i vrlo brzo nailaze na poteškoće. Gdje se god grupa ljudi zauzme za Božju stvar, ako nailazi na poteškoće, to je dobar znak. Svijet se opire Kristu. Ali pogledajmo, braćo i sestre, što čini Pavao i što je potrebno čini svaki od nas. On izvršava svoje poslanje i ne gleda u svijet. On gleda u Krista, obilazi svoje grupe i zajednice, prenosi na njih sigurnost, upućuje i Božji put. Tako današnji naglednici, kako u crkvi svi, tako i svaki kršćanin, braćo i sestre, mi nismo pozvani toliko da gledamo što čini svijet. Svijet ima svoj način razmišljanja, on ima svoju logiku. A njegova logika je počesto jako suprotna od Božje. Puna je sebičnosti, puna je pobune, puna je nasilja, puna je agresije. Ali nas riječ Božja večeras potiče upravo da svatko od nas, svaki kršćanin tamo gdje jesmo, izgrađujemo nadasve svoj vlastiti odnos s Bogom, da izgrađujemo vlastito zajedništvo s ljudima. Ne da gledamo toliko u svijet i da svijet optužujemo da je svijet ovakav i onakav. Pavao, braćo i sestre, to ne čini. On zna svoje vrijeme, zna ljudsku misao u svome vremenu. Što on čini? On se sav razdaje da bi radosna vijest Krista kralja dotakla mnoge. Zato će reći večeras riječ Božja da on kaže da je čist od krvi, da je čist i da nema nešto što on nije izvršio i da nema nešto što on nije svojim slušateljima predao. Vidimo, braćo i sestre, tko se zauzima za zajedništvo, tko se zauzima za Krista, slično kao Pavao, nailazit će na različite poteškoće kako u braku, tako u obitelji, kako u prijateljstvu, tako i na radnom mjestu. Nama treba utjeha, nama treba zaštita, nama treba prostor gdje ćemo biti prihvaćeni, voljeni, gdje ćemo biti dočekani onaki kakvi jesmo, a to je naša kršćanska zajednica. I vidimo, braćo i sestre, da se ona ne izgrađuje slučajno. Pavao razdaje svega sebe do svoje mučeničke smrti u Rimu. Tako ako netko od nas kršćana misli da će imati dobar brak, blagoslovljenu dobru obitelj, dobro prijateljstvo, a da tu neće biti žrtva, da tu neće biti razdavanje sebe, da neće tu biti podnošenje drugoga, drugačijega, ljudskih slabosti. Sve je to, braćo i sestre, Pavao iskusio na svojim kostima i na svome tijelu i na svojoj duši. Ali se nije umorio, jer je znao komu služi, znao je komu pripada, tako i svaki kršćanin pod nebom, svaki katolik. Treba biti spreman za zajedništvo s Bogom, podnijeti žrtvu, primat Božju ljubav, utjehu u svojoj osobnoj zajedničkoj molitvi, ali biti spreman na služenje i biti spreman na udarce. Biti spreman na poniženje, biti spreman na nerazumijevanje. Jer kaže Gospodin sam da oni koji su njegovi nisu od ovog svijeta. Ovdje i sada, ako slijediš Krista, ti nisi od ovog svijeta. Zato ti nije zadatak da se dodvoravaš svijetu i da ideš za zajedništvom kojeg nudi svijet. A mi, braće i sestre, vidimo kakvo je to zajedništvo. Zajedništvo je u svijetu iznimno puno interesa, puno vlastite sebičnosti, samovolje, puno lažnog sjaja,
i šta drugoga. Ali ono nas, kao i Pavla, ne treba zanimati. Nego, kako kaže veliki svet Ignacije, ispitujmo svoje srce, svoju savjest, svoj život. Što sam ja do sad učinio za Krista? Što ja trenutno sad činim za Krista? I što ću ja učiniti za Krista? To je naš zadatak. Da prionemo u zajedništvo, jer ono je nama previše bitno. Ono je nama, braćo i sestre, toliko važno, to je prostor gdje duša diše, gdje pojedinac ozdravlja. Zato Pavao upozorava, ne bez razloga, nadglednike da pripaze, da se potrude, da kao što je on razdao sebe, da i oni dadnu sami sebe za kršćansku obitelj, za kršćansku zajednicu. To je, braćo i sestre, zadatak ne samo klerika, posvećene osobe, to je zadatak svakog onog koji pripada Kristu. Jer upravo kroz naš vlastiti odnos i kroz našu izgrađenost s Kristom, mi ćemo biti jedino tako sposobni da pomažemo drugima pored sebe. Bog, kažemo, uzima nesposobne i slabe, da ih osposobi i da ih ojača. Mi jesmo slabi, mi jesmo nesposobni, ali naoružani riječju Božjom, ispunjeni Duhom Svetim, prosvjetljeni njegovom blizinom, mi imamo, braćo i sestre, oružje. Imamo Božju snagu u sebi i sa sobom. I kad čovjek pojedinac dopušta da ga Bog oblikuje i kad u zajedništvu s Bogom pojedinac ozdravlja i biva oslobođen, onda, braćo i sestre, nije za nas cilj, zadatak da samo nama bude dobro. Nego tvoj zadatak, kao što je Bog iskazao tebi milosrđe, kao što je tebi zajednica iskazala ljubav i milosrđe, kao što si ti primio, ti si pozvan da ondje gdje jesi daješ drugima. Da daješ ono što nije od ovog svijeta. Da daješ ono što te Krist poučio. Da daješ ono što te Krist rasvijetlio. Da možeš pomoći onom pored sebe. Ako ništa, brate i sestro, lijepom riječju. Sjećam se jednoga iskustva gdje jedan čovjek dobije zadatak da ide doma i da zagrli svoju ženu, da voli svoju ženu. I veli on svećeniku kao da je to nešto. Kaže njemu svećenik, tako se mijenja svijet. I upravo, braćo i sestre, Krist Gospodin je približio se ljudima i zagrlio svoje apostole. Njih je Duh Sveti ispunio i spremio svijet da oni budu oni koji love ljude za kraljevstvo Božje. I tako ta mreža koju je Bog bacio prije 2000 godina, a to je njegova zajednica, koja navješta evanđelje, njegovu riječ, lovi ljude, ljudska srca. Mijenjaju se, braćo i sestre, ljudi kroz zajedništvo. Jer zajedništvo ima u sebi nešto jako, jako privlačno. Nešto u sebi snažno, što nije od ovog svijeta. Zato se zlo iz svih raspoloživih sredstava trudi da djeluje i da čini protiv ljubavi, da djeluje i da čini protiv braka i obitelji, protiv zajednice. Jer razlomljeni ljudi, ranjeni ljudi, nesretni ljudi, lak su plijen za manipuliranje, za zavođenje. Ranjeni ljudi, iskorijenjeni ljudi, lak su plijen i lovina onima koji kradu ljudima dušu, koji otimaju, uništavaju i nište, a to je naš neprijatelj. To je i neprijatelj Božji.
koji, braćo i sestre, može biti pobijeđen i biva pobijeđen tamo gdje čovjek ima ljubav. Najjače oružje protiv tame i protiv kneza tame jest ljubav. Ljubav muža i žene. Ljubav muža i žene, oca i majke i njihove djece. Unutar obitelji, ako vlada iskrena ljubav, poštovanje i zajedništvo. Ako vlada molitveni život, zajedništvo s Bogom i zajedništvo jedni s drugima. Braćo i sestre, to je najjače oružje. Toj obitelji ne može nitko ništa. Nikakva zla sila, nikakva tama i ne može ništa. Jer onaj tko je u zajedništvu s Bogom i tko je u zajedništvu s kršćanskom zajednicom, on ima svoj identitet. On neće biti iskorijenjen. On neće biti prevaren. On neće biti zaveden. On neće biti ranjen. I neće završiti na nekoj ovisnosti. Jer kroz zajedništvo čovjek raste, razvija se, oslobađa se. I postaje slični i slični Bogu. Radi tih razloga, braće i sestre, znajući to Sveti Pavao, kad se oprašta od svojih, upućuje da pripaze i da čuvaju. A Krist Gospodin večeras u Evanđelju po Ivanu, prije nego što biva uhvaćen i odveden s noći Velikoga četvrtka na petak, da isti, odnosno zadatak, moli Oca Nebeskog za svoje, za one koji nisu od ovog svijeta, da imaju čvrsto zajedništvo kroz istinu, kroz ljubav i kroz radost. Pa neka Gospodin pomogne svakom od nas da kroz zajedništvo s Bogom i s ljudima, kroz čvrste veze, kroz neraskidive veze, mi se potrudimo biti još više Kristovi. Amen.